Hvala lijepo uvaženi potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani državni tajniče sa suradnicom, poštovane kolegice i kolege. Zaštita potrošača jedno je od temeljnih pitanja povjerenja građana u tržišno gospodarstvo kako bi se izbjegla praksa nepoštene trgovine. Riječ je o zakonu koji izravno utječe na svakodnevni život svih nas. Od toga kako kupujemo robu i usluge pa sve do toga možemo li popraviti i reklamirati proizvode koje smo kupili. Mi kao HSLS zaštitu potrošača ne promatramo kao suprotnost slobodnom tržištu poput nekih liberala, smatramo da tržište može učinkovito funkcionirati samo ako smo dobro informirani i ako imamo mogućnosti izbora između različitih proizvoda. Samo puna informiranost o proizvodu može potaknuti natjecanje kvalitetom i cijenom kako bi građani dobili što bolji proizvod ili uslugu, što iz naše liberalne perspektive je i jedan od glavnih pokretača gospodarskog razvoja. Zato je dobro što u prijedlogu zakona jedna od važnijih tema odnosi se na transparentnost cijena tijekom akcije i sniženja i predloženim izmjenama trgovci su obavezni jasno istaknuti cijenu proizvoda tijekom posebnog oblika prodaje tzv. Akcija, kao i najnižu cijenu koju su primjenjivali u razdoblju od 30 dana prije početka sniženja. S tim da bi možda trebalo razmotriti, kao što sam već rekao u replici, da se razdoblje obaveznog isticanja cijena poveća na minimalno 90 dana ili 3 mjeseca prije akcijske prodaje i to kod proizvoda široke potrošnje. Isti bi trebali biti vezani i sa težinom. Naime, proizvodi ove odredbe ima za cilj spriječiti praksu lažnih popusta koja je učestala pogotovo u velikim trgovačkim prehrambenim lancima, odnosno situacije u kojima se cijena proizvoda prethodno poveća kako bi se zatim prikazalo veliko sniženje ili se čak manipulira sa težinom pojedinih proizvoda. Ovakve trgovačke prakse ne samo da dovode građane u zabludu i već narušavaju i poštenu tržišnu konkurenciju jer stavljaju u nepovoljan položaj trgovce koji posluju fer i transparentno. Jasno označavanje cijena stoga je temelj povjerenja potrošača u tržište. Pritom treba svakako pripaziti da pretjerana regulacija ne postane prepreka normalnom funkcioniranju tržišta. Trgovci često moraju prilagođavati cijene tržišnim okolnostima, promjenama nabavnih troškova ili sezonskim kretanjima potražnje. Previše rigidnih pravila moglo bi otežati takve prilagodbe, osobito malim poduzetnicima i obrtnicima koji nemaju velike administrativne resurse. Liberalni pristup zagovara razmjernu regulaciju koja osigurava transparentnost, ali i istodobno omogućuje tržištu da zadrži potrebnu fleksibilnost. Drugo važno pitanje koje ovaj zakon donosi je pravo potrošača na popravak proizvoda i reklamaciju koja je često kod nas problematičan. U skladu sa europskim zakonodavstvom predviđa se veća dostupnost rezervnih dijelova, informacija o popravku i korištenje europskih platforme za popravak robe. Ovo je dobro jer će zaštita kupaca omogućiti sigurno kvalitetnije proizvode kao i omogućiti dulje korištenje proizvoda te time i značajno doprinijeti onečišćenju elektroničkim otpadom. S druge strane, također ova mjera potiče i razvoj domaćeg tržišta servisnih usluga, što je istovremeno i doprinos ovog zakona indirektnom ulaganju u gospodarstvo kojim se otvara prostor domaćim serviserima i malim poduzetnicima da se uključe u prodaju. Internetske trgovine proteklih godina otvorila je cijeli niz problema i pitanja od lažnog prikazivanja proizvoda upitne kvalitete do brojnih prevara. I ovdje je sigurno potrebna regulacija između trgovaca i potrošača, iako ako se radi o međunarodnoj internetskoj trgovini ta regulacija je skoro nemoguća i ovdje jedino samo tržište radi regulaciju. Sve veći broj trgovine sklapa se putem interneta, često uz minimalni kontakt između kupca i prodavatelja i zbog toga je zakon proširio obaveze predugovornog informiranja, osobito kod financijskih usluga koje se sklapaju na daljinu. Trgovci su dužni pružiti jasne informacije o uvjetima ugovora, odgovornost za materijalne nedostatke te eventualnim jamstvima trajnosti proizvoda. Cilj takvih odredbi jest osigurati da građani prije sklapanja ugovora dobije barem kakvu takvu sigurnost, pogotovo u okviru europskih internetskih trgovina, a na razini svjetskih zapravo to je nemoguće, kao što sam rekao jedino može tržište samo regulirati.
Što se tiče značajnijih pomaka u zakonu na području usluge mrežnih operatera i trgovaca je i uvođenje obveza da na mrežnim sučeljima se omogući jednostavan raskid ugovora kao što je dosad bilo i ugovaranje usluga, dok je kod prekida taj postupak često bio kompliciran i težak. Ideja je da raskid ugovora bude jednako jednostavan kao i njegovo sklapanje. U praksi se često događa da je pretplatu na neku uslugu bilo moguće aktivirati jednim klikom, dok je njezino otkazivanje komplicirano i dugotrajno. Zato je regulacija ovog područja dobrodošla jer će u krajnjem slučaju omogućiti jednostavni raskid ugovora i uspostaviti pravedniji odnos između dviju strana. Popularizacijom tzv. Zelenih ekoloških proizvoda pojavila se zavaravajuća poslovna praksa koja se odnosi na ekološke tvrdnje o proizvodima. Dobro je da je zakon pratio ovaj trend i sigurno je pohvalno da se zakonom zabranjuje situacija u kojem se proizvod prikazuje kao ekološki prihvatljiv, iako se ta tvrdnja odnosi samo na jedan njegov dio aspekta. Ovakve prakse su dosta često dovodile potrošače u zabludu i potkopavale povjerenje u održive proizvode, oni koji su stvarno održivi. Zaključno, izmjene Zakona o zaštiti potrošača predstavljaju važan korak prema modernijem i transparentnom tržištu. Iz naše perspektive HSLS-a ključna je ravnoteža između zaštite potrošača i očuvanja slobode tržišta. Potrošači moraju imati pristup informacijama o proizvodu, mogućnost izbora i učinkovite mehanizme zaštite svojih prava. Istodobno regulacija mora ostati razumna kako ne bi ugušila poduzetništvo i tržište. Kad su te ravnoteže postignute, tržište može funkcionirati na način koji koristi i građanima i gospodarstvu u cjelini. Jedan od najvećih izazova ovog zakona bit će provedba ovog zakona u praksi. I za kraj, hrvatski sustav zaštite potrošača često je suočen sa problemima sporog rješavanja reklamacija, nedovoljno jasnih informacija o jamstvu ili administrativnih prepreka u ostvarivanju prava potrošača. Zato učinkovitost zakona unatoč svim pozitivnim promjenama ovisit će najviše o sposobnosti institucija da ga provedu u praksi, što će sigurno biti jedan od najvećih izazova ovog zakona. Hvala lijepo.